Selam Alek sa rijeke Sane, sa regate za osobe s invaliditetom 2021. Ovo je druga po redu regata u organizaciji Kajak Kanu kluba Ključ. Ovdje smo danas sa naša 4 predstavnika udruženja distrofitera Cazin. Po prvi puta naši članovi su učesnici jedne ovakve manifestacije. Po prvi puta imamo priliku da i osobe s invaliditetom osjete draž regate, draž plovidbe po vodi, zahvaljujući partnerskim odnosima između udruženja distrofitera Cazin i udruženja koje okuplja djecu i mlade sa posebnim potrebama i mi se budimo ključ iz ključa. Saradnjom između dvaju predsjednika Hasmira Delića udruženja distrofitera Cazin i gospodina Blaževića, predsjednika udruženja Mi se budimo iz ključa, danas ovdje imamo nešto oko 30 i 40 osoba s invaliditetom s područja regije Sana i Cazina. Zahvaljujući uslugama Kajak Kanu kluba Ključ, danas ovdje svi će osjetiti draž regate, draž plovidbe i svi će, zahvaljujući Kajak Kanu klub Ključ, moći osjetiti kako je ploviti po rijeci. Moram napomenuti da Kajak Kanu klub već drugu godinu za redom organizira namjensku regatu za osobe s invaliditetom, sve u privatnoj režiji, odnosno sve u vlastitoj režiji, sve troškove, čamce, osvježenje, noćenje, troškove dolaska na regatu, sve su obezbijedili vlastitim sredstvima iz Kajak Kanu kluba Ključ. Ovom prilikom želim da se zahvalim u ime članova udruženja distrofitera Cazin, u ime svih osoba s invaliditetom Imotskog-sanskog kantona, jer je ovo jedinstvena prilika na ovim prostorima, na prostorima sjeverozapadne Bosne, da se ukaže prilika osobama s invaliditetom da budu ravnopravni članovi, učesnici ovakvog spektakla, ovakve situacije na rijeci Sani i uopćenito da osjete draži regate i draži plovidbe na rijeci. Hvala još jednom udruženju Mi se budimo Ključ, hvala Kajak Kanu klub Ključ na jedinstvenoj prilici i situaciji. Selam svima.